Tvrtka Meta zatvara svoje meta svjetove. Projekt izvlačenja novca od budala odradio je svoje. U 2021. godini Mark Zuckerberg iznenada je odlučio da su ljudi spremni staviti teški uređaj na glavu i dugo se uroniti u virtualnost. Izgleda kao jeftini dječji konstrukt. Mark Zuckerberg uvjeravao je investitore da će mnogi korisnici živjeti i raditi u njegovim virtualnim svjetovima. Šef velike tvrtke rekao je da je to novi principijelni korak u razvoju interneta. U dokaz ozbiljnosti svojih namjera preimenovao je poznati Facebook u izlizanu riječ Meta. Nevjerojatno je da je uprava ogromne tvrtke, gdje bi trebali sjediti vrlo pametni i iskusni ljudi, pristala na takvu strategiju. Iako su pokušaji stvaranja virtualnih prostora poduzimani dugi niz godina i svaki put bezuspješno. Propala je tvrtka Sony. Ništa nije uspjelo kompaniji Google. Svi brojni projekti za stvaranje univerzalnih trodimenzionalnih svjetova propali su. Nije pomogla ni karantena tijekom pandemije. Ljudi uporno ne žele prenijeti svoj život i rad u virtualni prostor lutaka. Prednost interneta je u tome što udaljenosti nestaju. Trodimenzionalni metasvjetovi samo ometaju prijenos informacija. Glupo je ulaziti u trodimenzionalnu scenu radi tekstualne prepiske. Video razgovor s trodimenzionalnim avatarom, vrhunac idiotizma. Stoga su svi pokušaji stvaranja meta svemira bili neuspješni. Bilo je besmisleno započinjati sličan projekt. Završit će neuspjehom. Zašto je upravni odbor kompanije Facebook pristao na skupi plan koji će očigledno završiti neuspjehom? Jer su imali novitet. Lonac na glavi. Lonči za nošenje na glavi nitko još nije prodao budalama. Mark Zuckerberg, pravi genij. Financijska dobit velikih kompanija ne ovisi o tome što stvarno rade, a od toga koliko će privući novih kredita i izdati dionica. Za privlačenje pažnje treba uzburkati publiku zanimljivim novitetima. Kao društvena mreža, Facebook je odavno dosegao svoje granice. Sve što se može smisliti, smislili su i ostvarili. Facebook se pretvorio u usporenog čudovišta koje se ne može poboljšati. Prošla je serija skandala povezanih s cenzurom, blokadama i otkrivanjem osobnih podataka korisnika. Naravno, Facebook je nepobjediv, prevelik je, ali investitore treba privući lijepim novitetima. Nije važno što će kasnije biti s novim smjerovima. Zuckerberg je zamislio opsežan projekt. Kaže da će napraviti pravu revoluciju na internetu. Zanimljivo je, ima smisla uložiti na početku. Ne samo Facebook, već i druge tvrtke su dobro zaradile prodajući virtualnost. Pod povicima da će se ljudi uskoro preseliti u virtualne svjetove, pohlepnim budalama prodavali su prazninu po visokim cijenama. Živjet ćemo i raditi tamo noseći na glavi teški kantu. Novinari su zabavljali publiku raspravama i poticali budale da ulažu novac. Pravi cilj Zuckerbergovih meta svjetova je privući investitore i zabaviti čovječanstvo. I sve je uspjelo. Zadatak je uspješno izvršen. Može se zatvoriti, projekt je odradio svoje. Sutra će smisliti novi način kako prodavati prazninu budalama. U ovom poslu oni su stručnjaci.